Zvonimir Golub. Kako se piše pjesma Domovina? Potraži riječi koje voliš. Reci ih onome koga voliš. Neka to budu obične riječi. Izgovori ih kao što dišeš. Kao da hodaš ulicom nepoznata imena. Kao da još nema imena trg, ili žito, ili jezero. Kao da s planine gledaš visoko nebo. Ujutro, pod suncem, uveče i noću. I kad dođe oluja, u dobro i zlo. Izgovori samo domovino moja. Ima toliko riječi da se to kaže. I svaka je dobra, ako je tvoja. Nećeš pogriješiti. Ne griješi o nekoj voli. Ipak, ustani kad izgovaraš njeno ime. Pjesma o domovini pjeva se stojeći, ustima koji plaču i rukama koje grle. Ljeka car Matutinović, tu je nekad bio grad. Ne zaboravi, tu je nekad bio grad. Prelje put svatu, vitki zvonici izrasli iz ravnice. Pjesma široka i radosna, ko dječje oči obasjane igrom. Ne zaboravi, tu je nekad bio grad. Ka aveti niču sada crni zidovi zgarišta, izrešetani i poniženi do nadljudske patnje. Ne zaboravi, tu je nekad bio grad. Bespomoćne djeca, žene i djeca, ranjenici u skloništima, ispod ruševina, branitelji u rovovima prkose, čudesni arkanđeli plamenog mača, sve suze ovog grada, sav teški vapaj u vatrene strijele pretvaraju. Ni stopu zemlje bezumnim drznicima. Ne zaboravi, tu je nekad bio grad i biti će uvijek. Martina Baričević, Vukovarsko srce. Novi dan, novo jutro, Vukovar se zove. Nove pjesme, veselje u kući, Vukovar se zove. Nove ljubavi, lijepo sjećanje, Vukovar se zove. Dunav, ljepota, snaga, radost, život, Vukovar se zove. Vukovar te zove, spasi ranjeno srce, zacijeli rane, razveseli dušu. Dođi, vidi, zaplači, ljudski je plakati, suze će isprati bol, ali i ranjeno srce ostaje. Vukovarsko srce traži naša srca, Vukovarsko srce bez nas ne može kucati. Pokucajte i srce će vam se otvoriti, u njega utočite svu svoju ljubav, u njega utočite sebe, kao nježni poljubac majke djetetu prije spavanja. Tin Kolumbić, zemlja Hrvatska. U početku bijaše sunce, oko njega igrala se zemlja. U početku bijaše majka, s njom igralo se dijete. Majka mu govorila, sunce moje. U početku bijaše igra, iz igre rađale se riječi. Sunce, zemlja, zavičaj, cvijet, kruh, ljubav, domovina. U početku bijaše ljubav, na kraju od svega ostaje svjetlost i ljubav i zemlja Hrvatska. Siniša Glavašević, priča o neprijateljima. Život je pun zagonetki, ali najzagonetnije je to kako od prijatelja nastaje neprijatelj. Jeste li ikad pomišljali zašto je lakše steći neprijatelja nego li prijatelja? Cijeli sam život želio biti okružen dobrim, vrijednim ljudima, koje svi poštuju i vole. Sreća je bila na mojoj strani, barem do sada. Ostao sam u ruševinama Vukovara, ali s ljudima uzdignuta čela. Mnoge od njih nisam ni poznavao. Mnogi od njih još ni jučer nisu bili ni svjesni svoje snage. Vjerujte, najljepše što vam se sada u Vukovaru može dogoditi je da uđete u prostoriju puno ljudi i sa svima se pozdravite. Često i ne znate, ali događa se da vaši pozdravi, vaše iskrene i dobre želje ostanu u sjeni nečije mržnje. Jedino što možete jest upitati jeste li baš vi to zaslužili. To, doduše, neće smanjiti nastalo neprijateljstvo, ali će umanjiti tugu, a može čak dogoditi da se mržnja zanese u svojoj jarosti, pa da samu sebe pretvori u prah, u ništa. A može se dogoditi da mrak zaravi svaku ružnu misao. Ali to se može dogoditi tek ako je u svijetu ostalo makar malo ljubavi. Zato, ako je u vama ima, ne štedite je. Podijelite, dajte dijelić svoje ljubavi prvome do sebe i bit će manje neprijatelja. Za početak, dovoljno je i to.